Ova je vozačica danas vozila bez upaljenih dnevnih ili kratkih svjetala na automobilu. Vozač Ante pak vozio je s upaljenim pozicijama. A jako je bitno, mislim, jesen dolazi, magla, kiše, ovo ono i uočljiviji na putu i sve skupa pozitivno. Da. Znači, čim uđete u auto, što prvo činiti? Ma treba to, ali to sam put upalio, sam pozicija, nisam dnevna, ona svjetla srednja, pa sam zaustavio sam ljudi da mogu pomenuti za sada, jer nisam bio kažnjavan nikad, pa onda oprostit će. Da je od 1. studenog obavezno paljenje svjetala i tijekom vožnje danju, svi znaju tek kad ih zaustavi policija. Na našu inicijativu danas su prometni plavci provjeravali koliko vozači poznaju novi zakon o sigurnosti prometa. Sa izmjenama novima koje su nastupile u 2019. godini, znači promijenila se zakonska odredba kada se svjetla moraju koristiti. Prije je to bilo za vrijeme kuzinskog računanja vremena da se koriste kratka ili dnevna svjetla. Sada je to od 1.11. do 31.3. sljedeće godine propisana obavezna upotreba dnevnih ili kratkih svjetala. I to se odnosi na vozače svih motornih vozila, uključujući i mopede i motocikle, koji svjetla moraju imati upaljena u dnevnoj vožnji i tijekom cijele godine. A svi ostali vozači, osim tog vremena kad se moraju uvjetima smanjene vidljivosti, to je magla, kiša, neki drugi uvjeti koji utječu na smanjenu vidljivost. Upaljena svjetla na vozilu nisu svrha sama sebi, niti radi toga da nam samo osvijetle put, nego primarno da mi vidimo druge sudionike u prometu i da drugi vide nas. Svjetlo je jedan od važnijih faktora sigurnosti u cestovnom prometu. Svi gledaju svjetla kao nešto što je ono, zašto? U stvari svjetlo je obavezno da bi mogli mi vidjeti kao vozači što se ispred nas događa, da bi uočili prepreke, ljude, druge na cesti, ali ujedno da bi sa zadnjim svjetlima obavijestili sve one koji su iza nas da smo mi ispred njih i koju radnju želimo poduzeti, da li kočimo, da li mijenjamo neki smjer kretanja ili nešto. Svjetla na svojim biciklima moraju imati upaljena i biciklisti. Za bicikliste također vrijedi obaveza korištenja svjetala, znači od prvog sumraka do jutarnjih ranih sati, kao i za vrijeme smanjene vidljivosti, znači, ali uz ta svjetla koja mora imati, znači, bijelo ili žuto svjetlo s prednje strane i crveno svjetlo do zada, moraju koristiti reflektirajuću odjeću ili prsluk koji ih dodatno obilježava u prometu i jamči njihovu uočljivost na vrijeme. Sve to kako bi se izbjegla neželjena stradavanja u prometu. Propisane su i kazne za ovaj prekršaj. Zakonodavac je propisao minimalnu novčanu kaznu, ona je od 300 kuna. Tijekom prošle godine za 10 mjeseci imali smo oko 150 prekršaja nekorištenja svjetala u zakonskim okvirima, a isto toliko otprilike imamo i ove godine za 10 mjeseci. A za nekoliko dana na snagu stupa i zakonska odredba korištenja obvezne zimske opreme na cestama, i to od 15. studenog do 15. travnja. A zimska oprema razumijeva, znači, ljetna guma sa minimalnom šarom od 4 mm i lancima pripremnim za upotrebu u slučaju potrebe na pogonskim kotačima ili sve četiri zimske gume koje nose oznaku M plus S, M i S i tako dalje, kako su već od proizvođača do proizvođača. Stoga policija podsjeća, sljedeći tjedan zamijenite ljetne zimskim gumama, a za nepoštivanje toga pravila platit ćete kaznu od 1000 kuna. Na koncu policija još jednom apelira na postojanu sigurnost u prometu, jer su prekršaji i dalje učestali, nerijetko i pogubni. To je brzina koja je nekoliko puta i svaki puta se posebno ističe kao prekršaj koji je direktno povezan sa najtežim posljedicama, alkohol koji doprinosi nastajanju posljedica, te su tu radi elemenata pasivne sigurnosti pojas, a mobitel doprinosi svemu tome jer bitno utječe na pažnju vozača tijekom upravljanja motornim vozilom. Stoga vozite polako i sigurno s 0 promila alkohola, zavezanim sigurnosnim pojasom i bez mobitela i obavezno upalite svjetla.